Tema naše emisije je uvijek u životu bila stari drevni narodni običaj. Nalazimo se podno naše poznate planine Nizbrdice. U samom dnu Nizbrdice nalazi se jedno selo čime još ne znamo, ali selo koje krije jedan stari drevni narodni običaj. Evo tu su domaćini pa da pitamo kako se zove ovo selo. Dobar dan! O, dobar dan, kako momče! Kako ste, dobro? Pa evo malo sa mladom iz provincije. Odlično, fino. Možete li nam reći, molim vas, kako se zove ovo selo? Veselo! Veselo i tebi domaćine bilo, kako vam se selo zove? Veselo, veselo! Veselo bilo i tebi i nama svima, da Bog da 100 godina, ali kako se selo zove? Pa veselo! Pa veselo i tebi i meni, svima nam veselo bilo i selo veselo bilo, kako se zove selo? Pa veselo se selo zove! Oj, oprostite, selo se izgleda zove veselo, da. Idemo dakle u centar ovog sela koje se zove Veselo, da vidimo o kojem se to starom drevnom narodnom običaju radi. Pođimo za mnom.